Nakon Ružice iz Čakovca mi stižu dvije gošće kojima se život u jednom trenutku loše posložio i stvari nisu išle onim tijekom kakve su priželjkivali i očekivali. Stižu mi Tea Vukjelić i Biserka Kolomari. Dođite Tea i Biserka. Tea, pozdrav. Ove leteće puse kad smo našminkane. Dobrodošli. Udobno se smjestite. Hvala. Teja i Biserka, Teja, vi ste nešto mlađe od nas dvije. Počet ćemo s vama i vas ćemo rešetati. Imali ste stalni posao? Da, imala sam posao i... Radili ste i zatrudnjeli ste? Da, poklopio se kraj ugovora, znači na određeno vrijeme. Sa mojim odlaskom na porodiljne. I to je bilo normalna trudnoća. Ja sam radila do 6. mjeseca trudnoće. I onda su počeli problemi sa osjetom na stopalima. To se sve povezivalo sa uklješnjenim živcem i svašta, dok ja nisam završila u kolicima jer je to toliko napredovalo. I na magnetskoj rezonanciji u Zagrebu se odmah vidjelo da su na mozgu nastale lezije koje se poklapaju s lezijama multiple skleroze. Znači, tijekom trudnoće vam je dijagnosticirana multipla skleroza. Iščekivali ste s radošću rođenje djeteta i onda vas je to na neki način streslo. Pa da, to je bilo, moram priznati, najteže vrijeme u cijelom životu. Jer kad si u bolnici s trbuhom do zuba, čekaš dijete, ne znaš kaj će biti s tobom, ne vidiš uopće nikakvu budućnost jer ne znaš... Kako će se to razvijati sve skupno? Pa da, ne znaš se još kako nositi s tim i još nisi upoznao svoje tijelo u tom stanju da bi uopće znao kako će to biti poslije. U svu neizvjesnost koja vas je morila i zbog koje ste bili ustrašeni, nakon povratka sa porodiljnog ostali ste i bez posla. Da. Tu je onda došlo do toga da ja nisam bila čak ni sposobna raditi, jer koliko god sam ja prohodala u roku par dana i porod, sve je bilo u redu, počeo se javljati taj umor, taj stalni umor i nisam mogla dugo stajati, pa nisam mogla naglo ustajati, okretati se. Osjećali ste simptome te svoje bolesti? Da, i nisam bila ni sigurna što mogu, što ne mogu. U biti se bojiš sam sebe i to je jako neugodan osjećaj dok ne možeš vjerovati vlastitom tijelu. I znači, rješenje toga recimo je bilo da, znači, kao što vjerojatno svi znate, multipla skleroza ima svoj tijek. I... To je autoimuna bolest koju možemo na neki način zaustaviti. Možemo je zaustaviti ili barem usporiti. I tako sam ja dobila odobrenje za liječenje interferonom koje sam započela prije 3,5 godine, koje jako dobro podnosim i Kucnut ćemo mogu raditi. Tražili ste posao onda nakon što ste se priviknuli, nakon što je terapija počela djelovati, vi ste tražili posao, međutim posao niste mogli naći. Pa ne, jer ja sama nisam znala što mogu, što ne mogu, ali onda definitivno nisam mogla 8 sati raditi za šivačim strojem. Bili ste jako mladi i sad ste, a kad ste bili u invalidskoj mirovini? Da. Bili ste umirovljeni? Da, dobila sam i mirovinu. Pa nije to dugo trajalo. Mislim da sam čak dobila mirovinu... Koliko ste imali godina kad ste dobili mirovinu? Aha, to je bilo prije... Znači, 24 negdje. Jako ste mladi bili, da. 24 godine. I to je bilo, mislim da 5 mjeseci negdje prije nego što je... Prije nego što sam dobila poziv, ako bi se željela priključiti... Znači, prvo je bila mirovina za 24-godišnjakinju sa malim djetetom. Vjerovatno to nije bila neka životna opcija. Biserka, vi ste radili 26 godina
uživali ste u svom poslu, imate obitelj, dvije kćeri, supruga i kao mnoge žene i mnogi ljudi u Hrvatskoj ostali ste bez posla. Da. Neko vrijeme ste bili na Zavodu za zapošljavanje, primali ste naknadu. Kako je to izgledalo? Koliko dugo ste dobivali naknadu? Nepune dvije godine sam primala naknadu. Jeste cijelo to vrijeme i tragali za novim poslom? Jesam. Ja sam inače čistila po kućama, radila sam vrtove. Za novac, normalno. Mm-hmm. Čuvala sam djecu. Nakon što ste ostali bez posla? Nakon što sam ostala bez posla. A radili ste u kojoj tvrtki? Radila sam u MTČ-u, mm-hmm, koja je otišla u stečaj. Mm-hmm. Nepunih 27 godina. Mm-hmm. E, onda mi se svijet srušio. No, niste se predali. Pokušali ste, prihvaćali ste sve posao. Ne, nisam taj tip da sjedim i čekam. Mm-hmm. Ja sam stalno tražila posao. Međuvremeno sam dobivala neku naknadu sa zavoda, mm-hmm, koja navodno, znate i sami, nije, mm-hmm, dovoljna. Kako ste se osjećali? Tražili ste posao, što su vam odgovarali? Kako sam se osjećala? Svugdje gdje sam, ja sam tjedno slala molbe i svaki put je bilo pitanje koliko imam godina. Tako da dijete naticanje za miz? Da. Mm-hmm. Koliko imam godina, jedino jedno me pogodilo kad sam jednom dala molbu za spremačicu, mm-hmm, čistačicu, i nazvala me za dva dana gospođa i kaže: gospođo, nemojte se ljutiti, ali mi vam tražimo mlađe. Koliko ste vi imali tad godina? Pa to je bilo pre dve godine. To znači? 27. 47. 47 godina. Bili ste prestari za spremačicu. Da. Dakle, imamo jednu mladu ženu koja je, dakle, mlada, sad imate, danas imate 26 godina, te, tako, 26 godina, osoba ste sa invaliditetom, niste mogli dobiti posao, vi ste imali ipak 26 godina rada, bili ste prestari na kraju za svaki posao, nikako niste mogli doći do posla. Da, prestara. Neki način, ipak vas je ogrijalo sunce, zahvaljujući autonomnom centru iz Čakovca. S nama je direktor autonomnog centra Čakovec, gospodin Teo Petričević. Teo, kako ste pomogli Biserki i Teji? Autonomni centar kao nevladna organizacija u 2011. godini je provodila projekt ESCO, obrazovanje za socijalno zadrugarstvo, u sklopu kojeg smo educirali, odnosno prekvalificirali 30 osoba s invaliditetom i osoba koje imaju fizička ili neka druga oštećenja za različita zanimanja, od knjigovođa do šivačica, web administratora ili uredskih administratora. Mm-hmm. Tako su i Teja i Biba bile dio te edukacije. U sklopu tog projekta zapravo smo osnovali socijalnu zadrugu Humana Nova, koja je željela na neki način pokrenuti poduzetničku priču, društvenu poduzetničku priču, na način da rješava određene probleme koje su postojali u lokalnoj zajednici, primjerice problem nezaposlenosti različitih marginaliziranih skupina. Znači, marginalizirani su i osobe sa invaliditetom i ljudi koji dugotrajno ne mogu naći posao jer su 46. ili 7. prestari. Tako je, danas 370 tisuća ljudi na zavodu polako postanu biti članovi bilo koje marginalizirane skupine. Uh-huh. Što to znači društveno poduzeće? Što to znači? Društveno poduzeće, dakle, socijalna zadruga Humana Nova je jedno od četiri društvena poduzeća koje smo mi osnovali u posljednje 4 godine. Ukupno zapošljavamo preko 30 ljudi u tim poduzećima. Dakle, to je organizacija koja rješava određene probleme, bilo ekološke, društvene ili ekonomske, koje postoje u lokalnoj zajednici, ili odgovara na određene potrebe, na način da zapravo svi zaposlenici ili članovi su na neki način vlasnici te organizacije. To me zanima. Dakle, to nema veze s državom, nema veze sa privatnim kapitalom u smislu jednog investitora ili kako to već ide? Ne, dakle, svaki član, svaki zaposlenik ima jedan glas u organizaciji. Dakle, organizacija je demokratski na taj način upravljanja. I još jedna karakteristika je zapravo ta što se profit ne redistribuira, odnosno samim tim vlasnicima, nego se redistribuira u programe lokalne zajednice. Dakle, kompletna dobit se ulaže u programe ili projekte koje provodi ili nevladne organizacije, autonomni centar ili druge nevladne organizacije. Dakle, za proširivanje djelatnosti i uključivanje još većeg broja ljudi koji su na neki način marginalizirani. Da, mi volimo reći da zapravo društvena poduzeća koje smo osnovali i ostala društvena poduzeća koje djeluju u Hrvatskoj na neki način vraćaju zajednici ono što je zajednica u njih uložila. Da li bilo kroz potporu, kroz kupovinu proizvoda ili usluga ili na neki drugi način. To znači da Teja i Biserka, vi sad imate posao? Da. To je stalni posao? Stalni.
Kako se vas dvije sada osjećate? Dugo ste bile bez posla, nikako se niste mogli zaposliti zbog razno raznih stvari. Što vam to sad znači raditi u društvenom poduzeću Humana Nova? Ja sam jako zadovoljna i prezadovoljna. Ja sam vam inače najstarija u zadruzi. Koji klinici? Ja sam najstarija, inače me zovu majka zadruge. Okružena sam mladim ljudima. I zadovoljna sam jer sam prije radila nešto što je, znate, neko vam to trebaš napraviti, a sad mi ono, skupimo se, to danas trebamo mi napraviti, ali svi. Aha, i radite zbog sebe i konkretno imate razloge. Tako je, dobivaš za to plaću i da. Te, a što to vama znači za vaše samopoštovanje, za socijalnu sigurnost? Jako puno. Jako puno jer kad si dugo doma i vidiš da ne možeš si sam pronaći posao, a nema baš nekog kako bi ti nešto ponudio za posao, onda se počneš osjećati tupo i nesposobno, beskorisno i tako. I najgore je to što najgore sam se osjećala zbog svog sina, jer dok ne možeš vlastitom djetetu neke sitnice priuštiti, onda se jako loše osjećaš. Danas je situacija onda bitno drugčija. Da, jako drugčija. Teo, hvala vam što ste došli. Puno uspjeha, dakle, Autonomnom centru iz Čakovca. Najstarijoj djelatnici, Biserka vama i ovoj zaposlenoj djeci, Tea vama i vašem djetetu. Hvala što ste došli na osmi kat i što ste nam pokazali da ste imali dovoljno snage ne ustati i boriti se, ne odustati i boriti se i brinuti o sebi. Hvala i vama. Hvala vama.